Batman u izdanju Fibre broj 4 nosi više epizoda. To su ove epizode. Znači, kratki stripovi. Stripa koji je namijenjen u stvari svima. Po crtežu reklo bi se da je namijenjen djeci, ali stvari u tome da je on po sadržaju namijenjen odraslima, jer ima dosta pojmova iz odraslog svijeta, tako da za puno razumijevanje potrebno biti odrastao čovjek, poznavati te 2000. godine i ono što je tada bilo popularno. Marvel stripovi su tada bili uvijek popularni, tako da ovdje imamo parodiju na Fantastičnu četvorku. Također parodiju na Dosje X, a to je u stvari u broju 3, ovo broj 4. Ovdje imamo malo parodiju na japanske stripove, mange i crtane filmove. Uglavnom, evo, Red Reda, pročitao sam ovaj strip jer sam ga kupio u kompletu sa dva Zagora. Uglavnom, nakon 4 broja, ovdje na početku, urednik ovih izdanja, Fibre, kaže da nakon 4 broja Ratman više nije ni izlazio u Hrvatskoj na kioscima, znači nije bio popularan, pa je počeo samo da se objavljuje u striparnicama. Sad ne znam koliko su oni brojeva objavili. Plan je bio da bude negdje 49-50. A sad nisam siguran da li su uspjeli sve objaviti od Ratmana. Naklada 3000 primjeraka je bila Zagreb 1. decembar 2011. godine, izlazio je dvomjesečno. Dobro, to je bilo sve od Ratmana. Mislim da više neću ni čitati ga ikada. Radi reda, dakle, pročitao sam ova 4 broja. Nisu mi se doimili. I držat ću se Zagora ili drugih stripova koji me zapadnu. Toliko.